U Zagrebu smo do sad navikli imati afere i razmatrati cijene zlatnih WC-a, zlatne žičare. Pa evo, u zadnje vrijeme i vrtići su stvarno puno skuplji nego što su ranije bili u samoj izgradnji. A sada imamo prilike vidjeti jednu cijenu ambulante koja je stvarno astronomska i premašila je sve cijene do sada. Iako za sljedeći tjedan je trebalo biti otvorenje, kako je bilo najavljeno već u sedmom mjesecu, vidite da još uvijek radovi traju, a ono što je ipak tema moje današnje presice je da sam očekivao da će se u 3 godine uspjeti gradska uprava organizirati na taj način da ne pretplaćuje ekonomske cijene kada je u pitanju izgradnja zgrada javne namjene. Dakle, vrtića, škola, ambulanti i slično što gradi i gradi. Mi trebamo imati i kvalitetne i funkcionalne, ali i cijene koje su ekonomski opravdane za takve objekte. A ovdje tome nije slučaj. Naime, ova ambulanta se gradi po cijeni koja je sad već prešla 5500 eura po kvadratnom metru. Same gradnje, dakle, plus još će ići i oprema u njoj. To je stvarno astronomsko i nevjerojatno nezapamćen, zapravo cijena koja je postignuta. I provjeravao sam razne druge projekte i vidio sam da i cijene vrtića su u zadnje vrijeme kada se uspoređuju sa onim prijašnjima porasle. I možemo možda tumačiti da su poskupili radovi, da je poskupila cijena rada, da su poskupili u COVID-u i poslije COVID-a i zbog raznih kriza, cijena željeza i svi smo tome svjedočili u zadnjih nekoliko godina, ali probijati na ovaj način cijenu, ekonomsku cijenu, je naprosto neprihvatljivo. Jer radi se o javnom interesu, jer se radi o javnom novcu svih nas, dakle građana grada Zagreba. Ekonomska cijena izgradnja stanova je porasla sa 1200-300 eura na 1500 do 1700 eura. Dakle, ekonomska cijena stanova. Ovo je ponešto drugačiji objekt. Ali zašto je izabran jedan projekt koji je prihvaćen još 2020. godine, išlo se s njime u realizaciju kad se znalo da će se probiti zapravo ovakva astronomska cijena. Za cijenu ovog objekta, a da smo gradili jednostavniji, a funkcionalan objekt, po ekonomskoj cijeni mogli smo dobiti još jednu, barem još jednu ambulantu u nekom dijelu grada gdje ona nedostaje, na primjer u Vrbanima, gdje se ona čeka više od 12 godina. I to je moje pitanje gradskoj upravi, jer trošak ove gradnje je naprosto neprihvatljiv. Grad je nepotrebno u ovom slučaju pristao na jedan izuzetno zahtjevan projekt sa specifičnim tehnologijama koje su bile ovdje projektirane, tehnologijama izvedbe, koje zapravo su izuzetno upitne što se tiče opravdanosti objekta ako se radi o objektu javne namjene. Ovako skupo niti tajkuni ne grade vile. Dakle, 5500 eura, to je stvarno cijena koju nitko ne može opravdati. Ja bih želio živjeti u gradu i vidjeti administraciju koja će paziti kako se troši gradski novac, koji će vrtiće, škole, ambulante, domove zdravlja graditi po ekonomski opravdanim cijenama, kako bismo mogli izgraditi i škole i vrtiće i ambulante svuda gdje oni nedostaju. Možda će ovo biti poseban objekt, lijep objekt, ali to je nepotrebno. Nepotrebno je na ovaj način rasipati gradski novac. Ono što želim istaknuti su čisti ono podaci, dakle ugovor koji je potpisan za ambulantu od 400 kvadratnih metara je za izgradnju 2 milijuna i 180 tisuća eura s PDV-om. To je ugovorena vrijednost, a također je ugovorena i oprema koja će naknadno biti ugrađena od 207,5 tisuća eura, što će ukupno zapravo doći do preko 6 tisuća eura po kvadratnom metru kada se uzme i oprema u pitanje. Dakle, ponavljam, gradska uprava mora štedjeti novac, mora investirati, mora graditi, ali istovremeno to moraju biti ekonomski opravdane cijene. Ovo je upravo takav slučaj zbog čega će ova ambulanta ostati upamćena. Ostat će upamćena kao što je upamćena žičara, kao što smo zapamtili zlatne WC-e,
onu kućicu za Zetovce, ako se sjećate, koja je tada bila astronomskih 5000 eura, a evo sada probijamo sa 5500 eura u samoj gradnji na ovakvom zahtjevnom objektu koji je nepotrebno na taj način projektiran. Hvala.